Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Nebeski stvoče čovjekov, što rediš sam vas i onu, zapovjedaš i izlaze, iz krila zemlje, gmaz i zvijer, na nalog tvoju življuju, golemog tijela stvorovi, da služe Tvojim slugama, dok bude teklo vremena. Pokori svaku požudu, što silom na nas udara, ilu srce se uvlači, ilu krv već nam prelazi. Daj dar nam svete radosti, daj pomoć svoje milosti, razlomi griha okove, poveži mira vezove, podijeli oče mirostiv i sina ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom, Amen. Gospodine, život mi od smrti izbavi noge od pada. Ljubim gospodina jer čuje, vapaj molitve moje. Uho svoje prignu k meni, u danu koji ga zazvah. Užeta smrti sapeše me, stegoše me zamke podzemlja. Snašla me muka i tjeskoba. Tada zazvah ime gospodnje, gospodine spasi život moj. Dobrostive je gospodini pravedan. Pun sućuti ti je Bog naš. Gospodin čuva bez U nevolji bijah On me izbavi. Vrati se dušo moja u svoj pokoj, jer gospodin je dobrotvor tvoj. On mi život od smrti izbavi. Oči moje od suza, noge od pada. Hodit ću pred licem gospodnjim u zemlji živih. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine, život mi od smrti izbavi noge od pada. Pomoć je moja od gospodina koji stvori nebo i zemlju. U brdima oči svoje uzdižem. Odakle će mi doći pomoć? Pomoć je moja od gospodina koji stvori nebo i zemlju. Tvoje nozi on posrnuti ne da. I neće zadrimati on, čuvar tvoj. Ne, ne drima i ne spava on, čuvar Izraelov. Gospodin je čuvar tvoj, gospodin je zasjen tvoj s desne tvoje. Neće ti sunce nauditi danju, ni mjesec noću. Čuvao te gospodin od zla svakoga, čuvao dušu tvoju. Čuvao gospodin tvoj izlazak i povratak, od sada do vijeka. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen pomoć je moja od gospodina koji stvori nebo i zemlju pravedni su i istiniti putovi tvoji kralju vijekova velika su i čudesna djela tvoja gospodine bože seva daru pravedni su i istiniti putovi tvoji kralju naroda tko da te se ne boji gospodine tko da ne slavi ime tvoje ti si jedini svet i zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom jer se očitovah u pravedna dijela Tvoja, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pravedni su istiniti putovi Tvoji kralju vijekova. Kratko čitanje iz prve poslanice Korinćanima. Navješćujemo mudrost Božju u otajstu sakrivenu, onu koju predodredi Bog prije vijekova za slavu našu, ako je ni jedan od knezova ovoga svijeta nije upoznao, jer da su je upoznali, ne bi gospodina slave razapeli, nego kako je pisano, što oko ne vidje i uho ne ču, i u srce čovječe ne uđe, to pripravi Bog onima koji ga ljube, a nama to Bog objavi po duhu. Krist jednom umrije za grijehe naše, da nas privede k Bogu, Krist jednom umre za grijehe naše, da nas privede k Bogu. Ubijen do duše u tijelu, ali oživljen u duhu, da nas privede k Bogu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Krist jednom umre za grijehe naše, da nas privede k Bogu. Spomeni se, gospodine, dobrote svoje, kako si obećao ocima našim. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo, svi narašta i zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvi si neznatne, gladne napuni dobrima, a Boga te otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potom njegovu dovijeka, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Spomeni se, gospodine, dobrote svoje, kako si obećao ocima našim. Blagosljujemo gospodina Isusa koji je otro suze rasplakanima. On je dobar i milosrdan, molimo ga. Smiluj se gospodine svom narodu. Kriste gospodine, ti ponizne tješiš, čuj plač siromaha i ne daj da njihova nesreća bude beznadna. Smiluj se gospodine svom narodu. Čuj dobri oče jauk umirućih, pohodi ih i okrijepi. Smiluj se gospodine svom narodu. Nek svi progranici osjete Tvoju ljubav da se vrate u svoju domovinu i jednog dana stignu u vječnu domovinu. Smiluj se, gospodine, svom narodu. Nek bjedne grešnike Tvoja ljubav osvoji, te se pomire s Tobom i crkvom Tvojom. Smiluj se, gospodine, svom narodu. Spasi dobrosti obraću koja su preminula. Nek osjete puninu Tvojega otkupljenja. Smiluj se, gospodine, svom narodu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, Tvoja se ne izreciva čudesno očitova u sablazne križa, Daj da trajno promatramo slavu muke Tvoga Sina, te se nikad ne prestanemo hvalit križem Njegovim, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posje vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo Gospodina. Bogu hvala.